U jednom od prethodnih videa sam pričao o tome kako gimnastičari imaju tako dobra ramena, a to je bio više zapravo teorijski pregled i nekakve činjenice o tome što gimnastičari rade i kako rade da bi imali tako dobra ramena, ali naravno teorija bez prakse nije nešto baš korisna, tako da sad u ovom videu ću ti pokazati 4 najbolje gimnastičke vježbe za ramena, 4 vježbe koje su zapravo na 4 razine, dakle krećemo od najlakše vježbe pa prema sve težima, vježbe koje možeš raditi i ako nisi nikad trenirao, i ako imaš već nekog iskustva i naravno postepeno prateći ove vježbe možeš doći do onih najtežih. To je najvažnije da se sve to može naučiti i ništa nije nenaučivo, dakle važno je da si uporan, da si strpljiv, da treniraš i onda će rezultati doći, a naravno s time i dobra ramena kao što ih imaju gimnastičari. I dakle prva vježba na ovom popisu su zapravo propadanja i tu imamo dvije varijante ove vježbe, ali prva varijanta je obična propadanja, dakle radimo na paralelnim ručama, odnosno to je sprava u muškoj sportskoj gimnastici, dakle jednostavno na ruče se popneš u upor i spuštaš se dole. Do propadanja naravno nije to sve toliko jednostavno, pa sam s toga napravio već prije video o tome kako naučiti propadanja, pa ga pogledaj gore na kartici ako još ne znaš propadanja. Ako znaš, onda će ti biti puno korisnija ova druga verzija koja je malo teža, a to je jedna više čak gimnastička verzija, jer to su propadanja do potpora, a propadanja do potpora se radi na taj način da napraviš propadanje i kada si u toj donjoj poziciji spustiš se dole u potpor, to je zapravo upor na ramenima, na ručama i onda zapravo odmah ne moraš imati nikakve stanke dole, već čim se spustiš dole iste sekunde ideš gore u opet donju poziciju i onda se dižeš gore. Dakle to su neke 4 faze: spuštanje, padanje u potpor, dizanje iz potpora i dizanje gore. Ova je vježba malo teža jer zapravo obuhvaća veću snagu ramena, jer nemaš samo taj jedan pokret prema dole, već moraš se spustiti ovaj donji dio gdje se čak aktiviraju prsa i stomak i onda se opet vraćaš gore, potrebno ipak više snage ramena i zato je time ova vježba i korisnija. Naravno, malo teža od ove vježbe je ova druga, a druga vježba je jedna prava gimnastička vježba, a to je stoj na rukama. Naravno, stoj na rukama je jedan od najosnovnijih, najvažnijih gimnastičkih elemenata, jedna baza skoro sve elemente. Naravno, gore na kartici je također video za to kako naučiti stoj na rukama. Naravno, neću sad previše nešto pričati o stoju, ono što je kod stoja važno i naravno da je linija stoja što bolja, da su ramena otvorena, laktovi pruženi, stomak stisnuti i noge pružene i spojene. Ono što je najvažnije je da se drži zapravo stoj što duže. Što duže drži stoj, to ti treba više snage i to ćeš bolje ojačavati. Naravno, ne trebaš odmah pokušati držati stoj minutu ili dvije, već kreneš prvo sa stojem za zid. Ako ga ne možeš držati samostalno bez zida, onda držiš bez zida 5-10 sekundi pa povećavaš po 5 sekundi svaki tjedan. To je jedan jako dobar tempo napredovanja. Naravno, i nemoj se razočarati ako nekad ne napreduješ i u jednom tjednu 5 ili 10 sekundi. Važnije je da ako držiš recimo sad 30 sekundi, ako idući tjedan ne budeš uspio 35, važnije od toga je da ti ovih 30 malo lakše i onda ćeš puno brže doći iduće stepenice. Važno je da si strpljiv i da jednostavno vjeruješ u taj proces, da si daš vremena, da ne žuriš previše, da si ne postaviš prekratku vremensku granicu da ostvariš taj cilj, već da si daš vremena i da shvatiš da je to nešto što traje malo duže vremena. Treća vježba su sklekovi. Sklekovi su jedna također vrlo, vrlo popularna vježba, ali naravno i korisna. Tako da ono što je važno ovdje također da imamo dvije varijante sklekova. Prva su naravno obični sklekovi, dakle u uporu ruke na pod, noge dole ispruženo i naravno bilo sad da je to varijanta uski sklekovi, široki, kakvi god sklekovi više manje tu ne utječu toliko za ramena, ipak mislim da je najbolja varijanta ili široki sklekovi ili još bolje od toga uski sklekovi uz tijelo, dakle da lakto idu uz tijelo i naravno također ima i video na gimnastičkoj gimnaziji o tome kako naučiti sklekove, pa pogledaj taj video ako još ne znaš raditi sklekove. I naravno, druga varijanta sklekova su oni pravi, da kažem, gimnastički sklekovi, a to su sklekovi u stoju. To je jedna naprednija verzija za koju ipak trebaš znati prije toga i sam stoj na rukama. Prvo moraš moći stajati na rukama da bi mogao raditi sklekove i kad znaš stoj na rukama, ako ga možeš držati nekih 20, 30, 40 sekundi, puno ćeš moći lakše raditi sklekove u stoju, ali ipak za te sklekove u stoju opet postoji neka tehnika, neke predvježbe koje su jako dobre za proći prije nego što radiš same sklekove, tako da također pogledaj video ovdje gore na kartici da naučiš ako još ne znaš raditi sklekove u stoju, jer po meni su sklekove u stoju jedna od najboljih vježbi prije svega za ramena, ali i za cijelo tijelo, općenito najbolja vježba u gimnastici. I na kraju dolazimo do četvrte vježbe, odnosno to je više skupina vježbi, a to su zapravo najteže vježbe u ovom videu o kojima ćemo pričati, a to su zapravo vage, bilo da je to vaga na karikama, dakle kao vodoravna, bilo da je to vaga u uporu ili popularni plenč, više manje svejedno. Naravno, to su različite vježbe, ali svaka od tih vježbi ima vrlo veliku uključenost ramena i ramena su jako važna za izvedbu tih vježbi i samim time te vježbe jačaju ramena, tako da vrlo je naravno poželjno raditi ove vježbe, ali kažem, prije toga moraš moći napraviti sve ove prethodne vježbe i onda tek početi učiti, odnosno tek ćeš tad moći puno brže i lakše učiti sve ove vježbe.
koje su naravno vage. Dakle, bilo da radiš vagu na karikama, gdje također, osim ramena, jako je velika važnost snage stomaka. Stoga mislim da je puno bolja zapravo vaga u uporu za sama ramena, iako i ona zahtjeva opet veliku snagu stomaka, tako da teško je razlučiti, kažem, kod bilo koje gimnastičke vježbe za koji dio tijela najbolja. Jer svaka gimnastička vježba uključuje cijeli dio tijela, odnosno svaki dio tijela, odnosno cijelo tijelo uključuje svaka gimnastička vježba, ali kažem, vaga u uporu je jako, jako dobra za ramena. Naravno, opet tu se može raditi ili na ručama, ili na podu, pa čak i na karikama, to je najteža verzija. Naravno, sve se to treba graditi postepeno, tako da to su neke najbolje gimnastičke vježbe za snagu ramena. I ako je ovo bilo korisno, pogledaj ovdje na kartici video koje su najbolje gimnastičke vježbe za biceps, jer biceps je jedan od najvažnijih mišića kod gimnastičara. Ja se nadam da je ovo bilo korisno, hvala što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.